Kod uređenja malih prostora najvažnije je da ih ne zagušite velikom količinom namještaja. Osim toga, za malu kvadraturu uvijek je dobro birati više manjih komada namještaja umjesto jednog velikog. Upravo je ovaj dnevni boravak idealan primjer takvog namještaja. Tri komode za spremanje stvari koje ujedno služe i kao police mogu se kombinirati ovisno o potrebama prostora. One mogu činiti jedan blok ili biti dinamično postavljene u razne kutove interijera. Bijele su boje tu da daju prozračnost prostoru s tek diskretnom gornjom plohom u drvenom dekoru kako bi se u interijer unijela prirodnost. Iznad komoda je tek jedna polica s prirodnim detaljima koja zaokružuje cijeli interijer. Upravo zato jer je dio namještaja bijel i prozračan, moglo se igrati bojom zidova. Oni su sivi. Sivo-bijeli detalj ponavlja se na tepihu, a pomalo klasičan komad namještaja svakako je sjedeća garnitura. Poput komoda, i ona je razlomljena u tri komada. Trosjed, dvosjed i fotelja daju prostoru dinamiku, a ujedno i mogućnost kombiniranja ta tri komada namještaja prema trenutnim potrebama. Klub stolići su mali veličinom, ali zato ih ima dovoljan broj da se rasporede po cijelom dnevnom boravku, zbog čega ni na jednom neće biti gužva. Prirodni dekori i boje te dobar raspored više komada namještaja čini ovaj dnevni boravak idealnim za malu kvadraturu. Volite li moderno s daškom klasike? Ovo je idealan prijedlog za vas. Lesnina, kreirajmo dom zajedno.